Mi smo te tačke raspravljali na predsjedništvu i zapravo one su na neki način tačke, bile tačke predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mi smo tu tačno postavili principe na kojima je uopće moguć mir i na kojima je moguće pregovarati u budućnosti Bosne i Hercegovine. Nažalost, svaki mirovni sporazum, svaka mirovna konferencija je kompromis.